poštovani gledatelji, hvala Isus i Marija. Ususret misijskoj nedjelji, koja se svake godine slavi krajem listopada, u emisiji Izdvojeno razgovaramo sa sestrom Mirjam Filipović, koja djeluje na Haitima. Kako živi crkva u toj dalekoj zemlji i koji su najveći izazovi, saznajte u našoj emisiji. No za početak pogledajte uvodni prilog. Misijska nedjelja obilježava se uvijek predzadnju nedjelju listopada u svim biskupijama, župama i ustanovama katoličkog svijeta. To je dan molitve i promicanja misija. U crkveni kalendar uveo ju je Papa Pio XI. 1926. godine. Osim molitve za misije i upoznavanja misijskog rada, vjernici su pozvani da u korist misija daju i dobrovoljne novčane priloge. Misije pomažu ljudima u najsiromašnijim zemljama svijeta, prehranom, medicinskom skrbi, obrazovanjem i Božjom riječi. Odlazak u misije daje misionarima iznimno unutrašnje obogaćenje. Mnogi misionari u svojim su svjedočanstvima priznali kako su se vrlo brzo nakon odlaska priviknuli na život bez televizije, računala, ponekad i struje, kreveta ili čvrstog krova nad glavom. No istovremeno su priznali kako su postali mnogo sretniji jer su im ljudi koje su susreli i s kojima su živjeli pokazali kako je život ipak nešto više. Život s ljudima koji nikada nisu doživjeli zapadnjački napredak, no zadržali su ono što mnogima nedostaje. Iskrenost, jednostavnost i ljubav prema životu, ma kakav on bio, uistinu je posvjedočili su mnogi nešto posebno. Prema podacima papijskih misijskih dijela, u Republici Hrvatskoj od prošle godine crkva u Hrvata ima ukupno 78 misionara i misionarki te djeluju u 26 zemalja u Africi, Latinskoj Americi, Aziji, Oceaniji i misijskim područjima Europe. Vraćamo se nazad u studio. S nama je sestra Ana Mirjam Filipović, redovnica Družbe služavki Kristovih, misionarka na Haitima. Hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija. Pozdravljam vas i radio televiziju Laudato. Hvala vam na lijepim pozdravima. Mi vas, poštovani gledatelji, potičemo da nam šaljete vaše poruke na našu Facebook stranicu ili u inbox. Pitamo vas kako možemo zapravo pomoći misionarima, pomažemo li dovoljno misionari, prepoznajemo li njihov rad. Neke od komentara i poruka pročitat ćemo na kraju emisije. Sestro Mirjam, evo za početak, možete li reći par riječi o vašem misijskom putu, kada ste stigli na Haiti i kako izgledalo sve na početku? Ja sam na Haiti stigla početkom veljače 2015. godine. Cijelo to vrijeme djelujem kao misionarka. U početku sam djelovala u jednom sirotištu, u jednom domu za djecu koja su ostala bez roditelja nakon potresa koji se desio prije već nekoliko godina. Iza toga smo, zajednica moja, u suradnji sa mnogim drugim koji su nam pomagali, uspjeli osnovati jednu novu misijsku postaju koja se nalazi nekih 40 kilometara udaljena od glavnog grada Haitija, Port-au-Prince. Tamo to je jedan teren koji je bio pogodan za kupiti i bila je jedna zgrada koju smo obnovili. Tako je to trajalo sve skupa skoro 2 godine, ta podizanje nove misijske postaje. I evo sad već 2 pune godine djelujemo sa raznim projektima. I koje su vam glavne karakteristike vašeg poslanja? Čime se točno bavite? Kada ste u misijama, onda ne možete nikad unaprijed odrediti da ćete se baviti samo jednim poslom ili nekim jednim poslanjem. Poslanje je misijsko, to jest približiti Krista ljudima kojima dolazite. Uglavnom su to, ili većinom su to ljudi koji nisu imali prilike upoznati Krista i katoličku crkvu. I evo, to je jedan od poslanja. Ali kako se približiti ljudima, to je onda ono direktno pomagajući ljudima u njihovim potrebama. A misije inače su te koje djeluju na vrlo siromašnim zemljama, kao što je Haiti, jedna od najsiromašnijih zemalja svijeta. Kasnije ćemo pričati kako je stanje u toj zemlji. Znamo da tu zemlju, jednako kao i našu, pogađaju razorni potresi. Međutim, to ćemo ostaviti za malo kasnije. Recite nam konkretno, vi se bavite
obrazovanjem djece i mladih. Pa evo, možete li reći kako to izgleda? Kako izgleda jedna škola na Haitiju? Na Haitiju školovanje nije obavezno i kad bi bilo obavezno, onda bi se država morala pobrinuti da svima omogući školovanje. Međutim, u Haitijima ne pohađaju sva djeca školu iz tog razloga što im roditelji ne mogu platiti školu. Postoje privatne škole koje se plaćaju i uglavnom su tamo djeca imućnih roditelja koji im mogu omogućiti to da plaćaju školovanje. Međutim, vi ste kroz vaš misijski rad i uz pomoć donacija osnovali jednu misiju, jedan centar gdje djeca mogu, osim što se mogu i obrazovati, mogu se i nahraniti, imati topli obrok. Pa evo, možete li reći kako je izgledalo sve to skupa od same izgradnje tog centra do prakse, kako izgleda u svakodnevnici? Da. Kad se počne sa jednom osnutkom jedne nove misijske postaje, onda je obično to da nemate ništa, da počinjete od nule. Bila je mogućnost i postala je mogućnost kupiti jedno zemljište u jednom području koje je vrlo, vrlo siromašno i rubno područje glavnog grada Port-au-Prince. I tamo je postojalo jedno zemljište koje smo kupili i na njemu smo sagradili, odnosno obnovili jednu postojeću zgradu i nadogradili kako bi mogli početi sa aktivnostima. I trebalo je to zemljište isto i zaštitnim zidovima zatvoriti. I zbog kriminala. Zbog kriminala koji je prisutan u zemlji. I to je sve skupa trajalo neke 2 godine, 2,5 godine i iza toga smo počeli sa konkretnim djelovanjem, to jest sa radom škole za djecu iz najsiromašnijih obitelji. I njima je omogućeno besplatno školovanje, jedan obrok dnevno, uniforma i sve što je potrebno za funkcioniranje jedne škole. Djeca ne moraju ništa plaćati, to im je sve besplatno. A kako je besplatno, možemo to učiniti samo ako imamo donacije, ako nam pomažu ljudi dobre volje. I Bogu hvala, do sad je Providnost uvijek radila i pomagala nama. To je centar Svete obitelji za odgoj i zdravstvo. Koliko smo u odgoju smo počeli sa obrazovanjem, a zdravstvo nam je još ono isto prioritet koji bi trebali započeti, ali nema dovoljno sredstava. Nadamo se da će i ova emisija doprinijeti tome da naši gledatelji diljem naše domovine, ali i u dijaspori, malo više zapravo se raspitaju o misijama i budu potaknuti da pomognu. Možda jedna od njih je upravo vaša misija na Haitiju. Međutim, recite koliko ima polaznika u toj školi, ko su profesori, ko su vam pomoćnici, odnosno suradnici? Mi u školi imamo trenutno 54 djece u raznoj starosnoj dobi od 8 do 14 godina i to su uglavnom sve djeca koja do tada nisu pohađala školu. S njima smo morali početi s programom od početka. Faktički oni nisu imali nikakvog dodira sa školom. Trebalo je tu dosta toga odraditi da bi se djeca privikla dolaziti u školu. I imamo učitelje, domaće učitelje koji obučavaju djecu. Uglavnom su to isto učitelji koji žive na tom području, na području naše misije. Iz vrlo praktičnih razloga tražimo isto i učitelje da su iz susjedstva, tako rekući, jer tamo nije jednostavno i lako uvijek doći do škole gdje bi trebali raditi učitelji, jer često puta su nemiri, nemate prevozno sredstvo. Kad je neko nevrijeme, oni isto nemaju prilike doći, ali ako je jaka kiša, onda to sve zablokira. Da ne bi škola prestajala raditi, gledamo da budu ljudi iz blizine. Prvo je, a drugo, isto da oni koji su domaći i tu blizu imaju mogućnost zaraditi nešto i uzdržavati svoje obitelji. Kakav je zapravo život u toj nama dalekoj i relativno nepoznatoj zemlji? Ono što smo saznali, Haiti imaju oko 10,5-11 miliona stanovnika, preko 50%, dakle oko 55% su katolici i nekih 10 biskupija, 2 nadbiskupije i 8 biskupija. Kakva je svakodnevnica na tom otoku? Kako ljudi žive i koji su najveći problemi? Najveći problem je ljudi borba za hranom. Oni nemaju dovoljno hrane i oni gladuju. I većina ljudi, odnosno skoro svi, su uglavnom usredotočeni na to da svaki dan za taj dan
nešto hrane pribave sebi i svoje obitelji i onda se drugi dan brinu za drugi dan. Nemaju nekih zalika od kojih bi mogli živjeti više od dva dana. Spomenuli ste prije misije dok smo malo razgovarali i upoznavali tu tematiku da vam dječica koje pohađaju školu u jutarnjim satima znaju doći na večer i reći mi nemamo ništa za jest u svojoj kući, možete li vam vi što dati? Kako vi to doživljavate? Pa, znate da je doći iz jedne iz zemlje, iz Evrope, bilo koje evropske zemlje, doći u takvu jednu siromašnu zemlju, to je stvarno se s tim treba suočiti i jednostavno prihvatiti tu činjenicu da je to tako. Jer od nas niko nije bio gladan kad je došao tamo, niti žedan. A oni doslovce i gladuju i žedno su, jer i nedostatak je pitke vode, a ne samo hrane. Oni nemaju dovoljno vode, a voda je osnovna za život. Za preživljavanje. Za preživljavanje. I kako bi se mogli ti problemi riješiti? Gdje je zapravo rješenje problema? Spomenuli ste da je politička situacija relativno nestabilna, da su česti sukobi i smjene vlasti. Po vama, što bi zapravo bilo najbolje i najpraktičnije rješenje kako bi ljudi sami mogli proizvoditi hranu, imati vodu i tako živjeti bolje? Da, to su vrlo složene situacije u zemlji koja nema ništa. I točno, to je teško reći zapravo gdje bi se moglo početi i na koji način. Ali nije nemoguće. Nemoguće bi bilo i je zbog toga što nema nikakvih državnih struktura koje se brinu za to da bi ono najosnovnije pružili narodu da može startati, da može sam pokrenuti nešto. Zato što je situacija takva da ljudi, evo, i kada bi željeli nešto posaditi, i jednostavno je zemlja neplodna, nema dovoljno vode da bi mogli to zaliti što posade i onda jednostavno im ta usjevi propadnu. Druga je situacija ta što politička volja naroda u narodu nije baš tako jaka da bi oni nastojali pomoći narodu. Što pristiže, pristiže iz humanitarnih organizacija, iz misijskih postaja i crkava koje se brinu za crkve u svijetu. To uvijek padne na dobro tlo i pomogne, jer crkva sama u haitijanskom narodu nije tako bogata i nema toliko sredstava da bi mogla zatomiti tu glad naroda koji je u toj situaciji. Da, crkva ima bogato svoje poslanje, širenja radosne vijesti, ali evo i brine i skrbi i za djecu, i za bolesne, i za brojne druge grupacije. Možete li reći kako vam je bilo kad ste došli, rekli ste 2014. 15. ste stigli. Početkom 2015. ste stigli u tu nama daleku i nepoznatu zemlju, kao što sam već rekao. Kako vam je bilo na samom početku? Ima li promjena? Je li se što mijenja na bolje? Teško je reći da ima, može se reći čak da su promjene na teže situacije, a ne na bolje, nažalost, jer pomaka nema. Ljudi su još uvijek gladni, kao što su bili i prije, evo, nepunih 7 godina kad sam tamo došla, i danas gladuju. Još više je i isto nesigurnost u zemlji zbog nasilja, zbog kriminala koji je zavladao zemljom. Ako se nalazite u jednoj zemlji gdje je bezvlađe, trenutno nemaju organiziranu vodstvo zemlje, onda je to, može se reći, anarhija u kojoj ljudi žive. Da čini svako ono što misli da je dobro, odnosno svako se bori da opstane. Mislim da ne bi bilo toliko ni kriminala koliko ga sada ima kada bi bio lakši život, kada bi se ne bi morali na taj način boriti da opstanu. Da, teško je sve to skupa i slušati, ali osim, nažalost, siromaštva i neimaštine koje haraju tom zemljom, nažalost, događaju se i potresi. Mi smo imali iskustva s potresima u Zagrebu i na Banovini prošle godine, međutim, potresi koji su pogodili tu zemlju zapravo su bili još razorniji i još strašniji. Pa evo, možete li pričati malo o posljedicama? Upravo zadnji jači potres koji je pogodio Haiti bili su u kolovozu, dan prije Velike Gospe. Da. Kakve su posljedice? Što se točno događalo tih dana? Evo, ja moram reći da nisam, tada sam bila već u domovini tu, ali sam u kontaktu sa svojim suradnicima i svima onima koji su mi iz prve ruke znali reći
o kakvoj se situaciji radi, to je bio potres magnitude 7,2. Možemo se zamisliti... Poprilično velik, visok stupanj. I ako uzmemo u obzir njihov način izgradnje i nema statike kad se grade veće zgrade, uglavnom su stradali gradovi, jer to je tako razorni potres, stvarno razara i sve pada kao kuća od karata. Jesu li stradale i crkve? Je, stradalo je više crkava na tom području, baš ovog posljednjeg potresa. Dva svećenika su stradala u potresu smrtno i bilo je više ozlijeđenih. Kad smo već kod kuća, spomenuli ste da njihove kuće izgledaju tako da su izgrađene od drva i zemlje, gline. Dakle, nema tu neke čvrste statike, betona, cigli, da to može biti stabilno, nego je to vrlo, vrlo labavo. Pa evo, možete li s prve ruke reći kako to izgleda i kako izgleda živjeti u takvim kućama? Takove kuće se ruše samo kad je jedan jači ciklon. Odnese im krovove i poruši sve ono što su sagradili i onda se odjedan put nađu ispod vedrog neba. I to je jako teško jer oni nemaju dovoljno materijala da bi od čvršeg materijala mogli sagraditi. Materijala što ima to je jako skupo. Oni ne mogu kupiti cement, ne mogu kupiti sve potrebne čvršće materijale za građevinu i zbog toga grade takve najjednostavnije kućice. Pokrivaju ih obično limom ili nekim lišćem koje je veće i pričvrste ga na krov pa onda pokriju malo plastikom ili već to nađu. Evo, to su jednostavne, skromne kućice i oni žive po 10-12 osoba u takovim kućicama. To je jedna prostorija u kojoj se svi nalaze. I često puta nemaju svi dovoljno prostora za leć. Oni ne spavaju svi u ponoći, nego neki po noći, neki po danu, ili nemaju se gdje skloniti od jedan put. Mislim, nevjerojatno, za naše europske standarde i naše viđenje situacije nešto potpuno skoro i nepoznato i nezamislivo. No, izvolite. Ja sam se htjela još samo vratiti na osnutak naše škole i djelovanje naše škole. Mi djeci redovito dajemo obrok, barem jedan obrok dnevno. I to im je i najčešće jedini obrok kojega dobiju preko dana ili kad dođu ujutru gladni. I kad dođu sutridan ujutru, oni do tada nisu više ništa imali za pojest. Jedan put je bila jedna djevojčica u školi koja je svakog dana kad bi dobila hranu, najprije bi u vrećicu odstranila malo hrane i stavila je u svoju torbu. I onda sam jednom pitala, pa ne znam zbog čega to radi. Onda je rekla, ja kod kuće imam još braća i sestara koji danas nemaju šta pojesti. I ona se gladna odrekne da bi mogla nešto ponijeti svojim braći i sestrama kod kuće. Evo, takve su situacije da oni imaju isto osjećanje jedni za druge. I nama odraslima bi bilo teško kad smo gladni, a onda pojedemo. Ne mislimo da treba i drugi nešto, ali evo, hoću reći to, jedan bombončić kad dobiju, ako nema za svakog po jedan, oni ga zagrizu 2-3 puta da svako pomalo okusi. Da, u istinu, jedno svjedočanstvo. Nama, kažem, kao što sam već rekao, teško pojmljivo. Ali unatoč svom tom siromaštvu i bijedi koja se nalazi tamo, ljudi su otvoreni za život. Rekli ste da obitelji imaju puno djece. Jesu otvoreni za život i oni jednostavno nemaju drugog načina za život. Tamo nema, da bi rekli sada, radi se o tome da manje djece rađaju. To je teško jer oni nemaju takve životne navike. Spomenuo sam već ranije kako u toj državi postoji 8 biskupija i 2 nadbiskupije, dakle ukupno 10 tih crkvenih jedinica. Kako crkva živi? Ima li zvanja? Je li aktivna? Postoji li razne pokreti inicijative? Haičanska crkva ima zvanja i uglavnom su to i svećenička i redovnička zvanja. Osobe koje jednostavno su imale prilike, najčešće one koje su pohađale škole kod sestara ili u župskim školama, tamo obično znaju isto, svaka župska zajednica gleda da otvori jednu školu da bi djeca isto imala tu mogućnost. Jer bez
naobrazbe teško se može živjeti, još teže nego ako bi naučili nešto, pogotovo oni kad porastu, nemaju mogućnosti za završiti neki zanat i koji bi im mogao pomoći u životu i obitelji, i uzdržavati obitelji i osobno, da se mogu uzdržavati, ali nema tih škola puno i svi bi željeli nešto naučiti i ako ne bi dobili radno mjesto, zapravo nema ni 50% onih koji imaju radno mjesto i koji nešto zarađuju. A ovi drugi bi onda u obrtu sami nešto pravili, ako bi naučili, imali mogućnost naučiti. Evo, to je isto jedna od velikih manjkavosti, da mladi nemaju nikakvu naobrazbu što se tiče njihovog zanata koje bi mi mogao pomoći. Da, eto, vrlo zanimljivi podaci iz te nama daleke zemlje kojom je potrebna i pomoć nas iz Hrvatske. Međutim, predlažem da sada poslušamo dio, ulomak, dakle, poruke Svetog Oca Pape Franje za ovogodišnju misijsku nedjelju, posle slažne poruke i poticajne poruke za nas vjernike, pa pogledajmo. Kad iskusimo snagu Božje ljubavi, kad prepoznamo njegovu očinsku prisutnost u našem osobnom i zajedničkom životu, ne možemo ne navještati i dijeliti s drugima ono što vidjesmo i čusmo. Stoji u poruci Pape Franje za ovogodišnji svjetski dan misija. Na svjetski dan misija, koji se svake godine slavi pred posljednje nedjelje listopada, sjećamo se sa zahvalnošću svih onih koji su nam svojim svjedočanstvom života pomogli obnoviti naš krsni zavjet da ćemo biti velikodušni i radosni apostoli evanđelja. Posebno se spominjemo onih koji su bili kadri krenuti na put, ostaviti zemlju i obitelj, kako bi evanđelje bez odlaganja i strahova došlo do naroda i gradova u kojima je mnogo onih koji su žedni blagoslova. Stoji u papinoj poruci. U nastavku ističe kako smo svjesni da poziv na poslanje nije nešto što pripada prošlosti ili je to romantična uspomena iz nekih drugih vremena. Isusu danas trebaju srca koja znaju živjeti poziv kao pravu ljubavnu priču, koja će ih potaknuti da idu na periferiju svijeta i da postanu vjesnicima i oruđe samilosti. Poziv je to koji On upućuje svima, iako ne svakomu na isti način. Sjetimo se da ima periferija koje se nalaze blizu nas, u središtu nekoga grada ili u vlastitoj obitelji. Postoji također vid sveopće otvorenosti ljubavi koji nije zemljopisni nego egzistencijalni. Vršiti svoje poslanje u životu znači odvažiti se gajiti iste osjećaje kao Isus Krist i vjerovati s njim da je osoba uz mene moj brat i moja sestra. Neka njegova suosjećajna ljubav probudi i naše srce i sve nas učini učenicima misionarima. Neka Marija, prva učenica misionarka, poveća u svim kršćanima želju da budu sol i svjetlo u našim zemljama, poručio je Sveti Otac. Vraćamo se nazad u studiju. Čuli smo poruku Pape Franje. Inače, geslo ovogodišnje misijske nedjelje je "Ne možemo ne govoriti što vidjesmo i čusmo", preuzeto iz dijela apostolskih. Sestro Mirjan, koliko mi u Hrvatskoj mislimo i brinemo o misijama, koliko molimo za vas misionare i pomažemo vas materijalno i na druge načine, jer ponekad možda i zaboravimo na vas? Dobro, ja svaki individualno, svaka osoba to može sama sebi dati odgovor na to pitanje koliko. Ja mogu reći iskreno da bez molitve onih koji nas prate molitvom, mi ne bi mogli tamo djelovati. Tako da pretpostavljam da ima puno ljudi koji mole za nas i koji nas podržavaju u molitvi. Jer bez molitve, jasno da mi molimo i sami, ali podrška, molitvena podrška zajednice, crkvene zajednice i nama puno znači i pomaže nam. Jer često put se nađemo u nekoj situaciji gdje ono nadilaze ljudske snage. Ali uz Božju pomoć i uz molitve koje nas nose, izdržava se sve. To nekako ide naprijed. Da. Papa Franjo često spominje, a to je napomenuo i u ovoj poruci, kako crkva treba ići na margine. Vi ste baš konkretan primjer kako izlazite među one koji su najugroženiji, najpotrebitiji i na taj način zapravo vršite ono što Papa Franjo traži od crkve, kako tu u Europi, tako i drugdje u svijetu.
Evo ja svoje osobno misijsko zvanje i poslanje shvaćam tako da je nama mjesto baš uz one najsiromašnije i one najodbačenije i one za kojih se praktički niko ne brine. Evo to je, ako vršimo to i činimo to koliko možemo, onda smo na pravom putu onoga što nama evo i Papa Franjo poručuje. Da, poruke Pape Franje su uvijek aktualne i poticajne za nas vjernike. Sada predlažemo da poslušamo poruku krškog biskupa monsignora Ivice Petanka. On je predsjednik vijeća HBK za misije. Također uputio snažne poruke nama vjernicima, pa poslušajmo to. Misionari i misionarke su oni koji ne mogu šutjeti, nego moraju govoriti ono što su u svom redovničkom i svećeničkom životu iskustveno. Poručio je krčki biskup monsignor Ivica Petanjak, predsjednik Vijeća Hrvatske biskupske konferencije za misije u svojoj poruci za Svjetski dan misija. U duhu sveopće evangelizacije i sve veće svijesti da je cijela crkva pozvana i poslana, to jest da svaki od nas po sakramentu krštenja dobiva i poslanje svjedočenja za Isusa Krista, veoma se radujemo što posljednjih godina, osobito među mlađim vjernicima, javlja želja i potreba da kao volonteri pođu u misijska područja i da po završetku svog studija ili nakon već određenih godina radnog iskustva stave svoje znanje i sposobnosti na dobrobit tamošnjeg svijeta, te i kroz taj određeni vremenski period i sami iskuse kako se Bog u svojoj ljubavi i dobroti ni od koga ne da nadvisiti, jer su misionari i misionarke najpovlašteniji među vjerovjesnicima, jer prije svih drugih vide opipljive plodove svoga rada, stoji u poruci biskupa Petanjka. Misionarski bi se rad mogao usporediti s radom zemljoradnika koji svednevice uživaju u svom radu jer gledaju kako njihov trud i znoj nisu bili uzaludni, nego ono što su posijali i što obrađuju svaki dan sve više raste, razvija se i plod donosi. U nastavku poruke biskup Petanjak ističe kako je Svjetski misijski dan osobito pogodan trenutak kojeg treba iskoristiti cijela naša domovinska crkva kako bi na iskustvu naših misionara, misionarki i kršćanskih volontera ponovno otkrila vrijednost i snagu molitve, rada, odricanja i žrtve kao najprikladniji način i sredstva koja ispunjaju, obogaćuju i osmišljavaju život svakom čovjeku, zaključuje biskup Petanjak. Evo, vraćamo se nazad u studio. Sestro Mirjam, čuli smo i poruku biskupa Petanka, krškog biskupa. On je usporedio vas, misionare, sa zemljoradnicima, s poljoprivrednicima, da sijete, radite i da kasnije taj plod vidite i uživate u tim plodovima. A taj plod su naravno napredak prostora i mjesta u kojem živite i rast i širenje Božje riječi, građenje Kraljestva Nebeskog već ovdje na zemlji. Dobro je rečeno, sijmo dobro sjeme da bi bio i dobar plod. Ne znamo kad će taj plod uroditi. Možda za neko kraće vrijeme i već se sada pokazuje, ali svakako ta dobro sjeme, sijući dobro sjeme, daje i dobre plodove. To je tako. Ali mi kad tamo radimo, onda ne razmišljamo puno o tome. Jer nemamo puno vremena da razmišljamo o nekim stvarima koje su nama posve razumljive, nego jednostavno ste u onoj situaciji u kojoj su ljudi tamo, prilagodite se i pokušate učiniti ono što je najbolje. I ja sam uvjerena, kad bi neko možda rekao, ako se ne može pomoći svima, ne treba šta onda imamo tamo raditi. Ja sam uvjerenja da jedna osoba koja danas, ako je dobila nešto jesti i nahranjena bila, nije bila gladna i to nije malo. Ne smijemo zaboraviti važnu stvar iz vašeg života. Vi i na medicinski način skrbite za bolesnike, pohađate bolesnike i donosite im svetu pričest. Pa evo, možete li reći par riječi o tome? Evo, sretna okolnost je ta da je nekih 250 metara udaljena i župna crkva koja je 3 godine prije osnutka misije tamo osnovana i u suradnji sa župnikom i sada imamo i kapelana koji tamo rade i djeluju. Ja pohađam bolesnike, nosim svetu pričest, to je ono gdje imam direktni kontakt sa ljudima baš na terenu, baš u njihovim kućama. I
obiteljima, tako da onda na taj način dolazim i do te djece koja su stvarno zapuštena i potrebna pomoći. Pomalo idemo kraju. Evo, možete li potaknuti naše gledatelje koji nas prate da misle i mole više na misionaru? Uputite jednu toplu i hrabru poruku. Ja sam svjesna situacije u našoj domovini. Putem ove korone koja nas je snašla sve u cijelom svijetu, pa tako i našu domovinu, da se drugačije živi. Drugačije živi jer smo ograničeni u mnogo čega. U pogledu korone koja je evo, u cijelom svijetu, ta pandemija koja ni najmanje nije ugodna. Ali mogu reći da je to nas isto zadesilo tamo na Haitima. I oni u svome siromaštvu gdje nemaju mogućnosti otići liječniku, gdje nemaju mogućnosti kupiti jedan lijek ako su bolesni, nego umiru od najobičnijih bolesti i upala. I ako su gladni svaki dan, a mi očito ovdje nismo gladni svaki dan, onda ne možemo usporediti teret kojega sada mi imamo ovdje u domovini i onih koji ga nosi tamo. Pa bi željela potaknuti evo, gledatelje da otvore srce i dušu i da imaju više solidarnosti za one koji nemaju. Kako vam se konkretno može pomoći? Spomenuli ste Nacionalni misijski ured. Da, preko Nacionalnog misijskog ureda ili papinskih misijskih dijela u Hrvatskoj može se uplatiti preko računa pomoć za Haiti. Evo, konkretno za moju misiju moglo bi se navesti sestra Mirjam i Centar Svete obitelji za odgoj i zdravstvo. Gledate li, to ima ispisano na ekranu i nadam se da će mnogima naći i biti želja pomoć vama i misiji na taj način. Ja se želim još jedan puta zahvaliti svima onima koji su do sada sudjelovali i želim evo reći da mi tamo svaki dan molimo za sve naše darovatelje sa djecom i sa odraslima, jer smo i sa odraslima imali već tečajeve alfabetizacije, opismenjavanja. Tako da mi nemamo druge riječi zahvalnosti doli da uzvratimo molitvom. Sigurno molitva siromašnih i onih koji su na periferije pred Božjim licem jaka i snažna, i to svim podupirateljima misijima puno znači. Nadam se da su spremni naši komentari pa da možemo to pročitati što su naši gledatelji napisali na našu Facebook stranicu ili poslali u inbox. Petra Radić, Krista i radosnu vijest, pronositi svijetom, nije li to najljepša zadaća svakog kršćanina? Sigurno se vi slažete s tim. Da, što da se slažem. Ali to može svaki čovjek na svome mjestu tamo gdje ga je gospodin postavio i gdje djeluje. Upravo tako. Naš drugi komentar, Barbara Matušin. Hvala dragom Bogu na misionarima i misionarkama diljem svijeta. Tolika žrtva i toliko ljubavi za druge. To može samo Bog. Molimo za misije i zahvaljujemo. Eto, još jedan lijepi pozitivni komentar. Još lijepi poticaj za molitvu svima nama, i nama tamo i vama ovdje. Ilja Bošković, otići po iskustvu misije nešto što ostaje za cijeli život. Teško je odlučiti se na taj korak, ali jednom kada odeš, to se promijeni, mijenjaš druge oko sebe. Neopisivo. Mijenjamo prvo sami sebe. Da, to je najbitnije i to također dragi Bog traži od nas. Eto, sestro Mirjam, hvala vam lijepa na gostovanju. Poštovani gledatelji, eto, sljedeća nedjelja je misijska nedjelja, pa u svojim molitvama i u svojim nakama imajte sve hrvatske misionari i misionarke gdje se nalaze diljem svijeta. Hvala vam što ste bili uz nas. Pogledajte pregled dana. Počelo je redovito 63. plenarno zasjedanje Hrvatske biskupske konferencije pod predsjedanjem zadarskog nadbiskupa monsignora Želimira Puljića na temu sinodalnog hoda i globalne solidarnosti. Nakon zajedničke molitve na početku zasjedanja, nadbiskup Puljić je istaknuo da su pokrenuta djela solidarnosti i zajedništva, što podsjeća na iskustvo od prije 30 godina kada se slogom i solidarnošću obranila ugrožena sloboda. Najavljena sinoda o sinodalnosti koja kreće od mjesnih crkava preko država i kontinenata mogla bi probuditi tu želju i krenuti u pravcu globalne solidarnosti. Monsignor Puljić je u svom pozdravnom govoru istaknuo i želje Svetog Oca za ovaj sinodalni hod.
Papa Franjo je naglasio potrebu sinodalnog puta kojim valja zajedno ići. A najavljena sinoda objasnio je nije ni parlament, ni centar za istraživanje, nego crkveni događaj gdje Duh Sveti je glavni protagonist. Uz tri nosiva stupa sinodalnog hoda, zajedništvo, sudjelovanje, poslanje, papa je naveo tri opasnosti. Formalizam koji ističe oblik, formu, a ne sadržaj, dijalog s Božim narodom. Intelektualizam koji bi htio učiniti sinodu nekom vrstom studijskog skupa s abstraktnim govorom o problemima crkve i nevoljama svijeta što je odbaja od Božijeg puka i konkretnog života. I treća opasnost je napast nepokretljivosti koju prati izraz tako se uvijek radilo. Tom metodom zapravo usvajaju se stare rješenja za nove probleme, a to je papa opisao kao otrov u životu crkve. Među ostalim temama zasjedanja je i objava ekumenskog vademekuma za biskupe, o kojem će govoriti predsjednik Vijeća za ekumenizam i međureligijski dijalog požeški biskup Anton Škvorčević. Predsjednik Vijeća za život i obitelj, riječki nadbiskup koadjutor Mate Uzinić, govorit će o porukama i značenju apostolske pobudnice Amoris Laetitia u obitelji u godini Amoris Laetitia koju je papa proglasio 19. ožujka, a trajat će do 26. lipnja 2022. Biskupi će raspravljati i o pravilniku Hrvatske biskupske konferencije kao i o nekim aktualnim pitanjima Hrvatskog Caritasa. Izvješća će dati predsjednik komisija, vijeća i odbori te raspraviti o mandatima u tijelima HBK. Održan je humanitarni koncert za Marijine obroke u crkvi Uzvišenja Svetoga Križa u Osječkoj tvrđi, na kojem su se prikupljala sredstva za školovanje i prehranu 30 djece. Nastupili su učenici osnovne škole Franje Krežme scenskom igrom samo 132 kune, aludirajući na to da je toliko novca potrebno da jedno dijete ima obrok. Pjevačko društvo Svetog Josipa te sopranistica Vesna Cufal uz klavirsku pratnju Mirte Masle. Nastavlja se niz koncerata kojim pomažemo siromašnoj djeci diljem svijeta, prije svega djeci Afrike. Naime, ne znam koliko vaši gledatelji su upućeni, ali Marijini obroci trenutno hrane preko 2 milijuna djece. Svrha je djecu odvesti sa ulice, dovesti u škole, jer znamo da je izlaz iz siromaštva rad na sebi, odnosno školovanje. Večeras, kao i prethodnih dana, veselilo nas je da je bio dobar odaziv i nadamo se da će ljudi i dalje prepoznavati volonterski, moram naglasiti, volonterski rad ljudi u Marijinim obrocima. Naime, kao što smo najavili u koncertu, sav rad je volonterski. Marijini obroci su humanitarna međunarodna organizacija koja za cilj ima osigurati prehranu u školama u nekim od najsiromašnijih država svijeta. U tim državama djeca i mladi zbog siromaštva i gladi ne pohađaju škole, a Marijini obroci pomažu im kako bi se mogli prehraniti i školovati. Većini te djece to je ujedno i jedini obrok u danu. Marijini obroci djeluju u 19 zemalja na 5 kontinenata. U crkvi Svete Mati Slobode predstavljena je knjiga Mateja Živkovića Jedan na jedan s Bogom. Knjigu su predstavili autor predgovora Don Damir Stojić i Marko Blagović iz zajednice Božja pobjeda. Ja vjerujem stvarno da je ova knjiga nadahnuta Božjom riječi koja nama svima pojedincima otkriva naše puteve, osvjetljava naše staze. Putevi su nam različiti kojima nam ići, ali cilj nam je isti. Cilj je zajedništvo s Bogom, sada koliko je to moguće tako na ovoj zemlji, a u konačnici u domovini koja je na nebesima, u Kraljevstvu nebeskom. Ova knjiga zapravo je dokaz da Bog Biblije, biblijski Bog, još uvijek se objavljuje na vrlo sličan, ako ne identičan način kako to čitamo u Svetom pismu, jer Bog nije prestao biti Bog sa objavom, nego On se objavljuje još uvijek. Sadržaj objavljuje se više ne mijenja, ali Bog se objavljuje u ljudskom životu, u životu ljudi i meni je stvarno drago da netko je to zapisao.
Matej Živković doživio je Boga u jednom sudaru na vrlo neobičan način. To je samo dokaz kako će Bog sve učiniti da provali u nečiji život. Gospodin to obično čini nepozvan i onda kada se najmanje nadamo. Ja sam 6 mjeseci pisao knjigu, ali knjiga je nastajala 10 godina. Tako da, evo, stvarno mi je drago da ću je podijeliti s vama. Nekako sam cijelog sebe dao u ovu knjigu. Svu svoju intimu, čak nekad i previše, svu ljubav koju osjećam za Boga, sav žar koji osjećam za Boga, jer sam htio da, kao da sam htio pokazati kakav je Bog i kako možeš gledati odnos s Bogom. Kaže se da je Bog umjetnik koji crta na platnu naše mašte. Upravo se u susretu s Gospodinom Mateju dogodilo da je Bog na platnu njegove mašte nacrtao knjigu čiji je sadržaj jasno vidio i tako je počela njegova avantura pisanja. Ova knjiga je moj najbolji pokušaj da pretočim taj osoban odnos s Bogom u riječi, da ljudima postane zanimljiv, opipljiv i da inspirira i nadahne ljude na promjenu i da se stvarno približe Bogu, da otkri njegovo srce i da otkri njegov karakter. Kakav je to Bog? I kakav je to Bog koji želi blizak, intiman odnos sa mnom? Kako to izgleda? Kako svjedoči sam autor, jedini cilj ove knjige je da padnemo na koljena, dođemo Ocu i kažemo: evo me, došao sam radi tebe, a ne da bih nešto tražio za sebe. Došao sam da bih bio u tvojoj prisutnosti. U gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima prikazan je kratki dokumentarni film "Rekli su nam da neće preživjeti", o djeci koju su liječnici htjeli pobaciti zbog njihove dijagnoze. Producent ovoga višestruko nagrađivanog filma je neprofitna udruga Pro Life Champions, koja je u susretu sa ženama u kriznim trudnoćama naišla na mnoga negativna iskustva s liječnicima koji bi često, zbog čak i najmanje anomalije, poticali trudnice na pobačaj. U filmu moći ćemo vidjeti i čuti mnoga svjedočanstva roditelja kojima su doktori savjetovali pobačaj njihove djece zbog različitih dijagnoza. Ono što je posebno u ovom filmu je da on odiše jednom nadom, jednom nevjerojatnom hrabrošću tih roditelja koji su unatoč svim tim teškim dijagnozama ipak izabrali život i nijedan od tih roditelja nije se pokajao, nego je baš suprotno, sva ta djeca koja su rođena, ona su donijela blagoslov u njihove obitelji. Gledala sam ovaj film i jako me se dojmio zato što živim sa zajednicom Vjera i svjetlo koja okuplja osobe sa intelektualnim teškoćama i točno znam što ti roditelji proživljavaju i što žive, i ovo što sam vidjela dirnulo me u srce. Dirnulo me koja je to hrabrost tih roditelja, tih majki koje su se odlučile za život unatoč tome što su znale kako će dijete roditi. Prema ovom dokumentarcu, čak 2/3 američke djece kojima je dijagnosticiran Downov sindrom biva pobačeno, pri čemu je očito koliko je ovakav tip pobačaja povezan s eugenikom i eutanazijom. Mislim da je veoma neodgovorno od ljudi, tj. Od doktora, da ljudima čim vide neku malu anomaliju ili nešto što možda nije predviđeno tipično za naš klasičan način života, da automatski predlažu pobačaj. U filmu su roditelji rekli ono sve što u biti nosim ja u svome srcu i duši. Godinama smo i mi čekali dijete. Jedna od mojih molitvi je bila: Bože, daj mi dijete sa poteškoćama, jer i takva djeca trebaju biti dio ovog svijeta. Film je dirnuo i potaknuo na puno razmišljanja i preporučujem film svima, jer upravo pokazuje ono ne što ta djeca ne mogu i ti roditelji, nego što mogu, i pokazuju da su upravo djeca takva kao i moj Marko, dar od Boga. Meni se film jako svidio i želio bi da nas osobe sa posebnim potrebama, nema veze da li to treba na Downov sindrom ili nešto, želio bi da nas zajednica prihvati
svijet da nas prihvati. Svi smo mi ljudi stvoreni na sliku Božju i baštenici smo istog dostojanstva. Stoga otvorimo svoja srca za bližnje i prihvatimo život, jer je on ono najvrijednije što imamo.